Pozdrav svim pratiteljima grupe Šah u Hrvatskoj. Danas ćemo kratko proći neke najnovije vijesti iz svijeta šaha. Nažalost, većina tih vijesti odnosi se na stvari iz nedavne prošlosti u kojoj smo imali dosta tih tužnih trenutaka. Jedan od njih polako ide ka svom epilogu. Radi se naime o slučaju o kojem smo već pisali u grupi, u kojem je otkriveno odmah nakon sjednice Skupštine Hrvatskog šahovskog saveza 25. veljače, kako je jedna takozvana sjednica Skupštine koja je tome prethodila u Virovitici, u Virovitičko-podravskoj županiji, zapravo bila lažirana, odnosno zapisnik te skupštine bio je krivotvoren, po svemu sudeći, i odmah nakon tog događaja pokrenuta je kaznena prijava koja je relativno brzo istražena i relativno brzo završila u rukama Državnog odvjetništva u Virovitici, koje je 31. listopada, znači prije 8 dana, podiglo optužnicu protiv okrivljenog Miroslava Tota. Gospodin Tot je, dakle, vrlo poznato ime u hrvatskom šahu, osoba koja je bila na čelu Šahovskog saveza Virovitičko-podravske županije i naravno neposredno pred vrlo važnu izbornu sjednicu Hrvatskog šahovskog saveza bilo je važno osigurati mandat Županijskog saveza. U Hrvatskom šahovskom savezu je osnovana ad hoc jedna komisija u sastavu glavni tajnik Alojzije Janković, Ivan Đančević i Renata Špoljarić. Znači, to troje ljudi je uzelo sebi u zadatak provjeriti mandate svih predstavnika u skupštini na način da su provjerili zapravo sve od registra svih klubova u Hrvatskoj, registra županijskih saveza, statusa njihovih ovlaštenih osoba, skupština i tako dalje. Zato je bilo važno i da Virovitička županija dođe na tu skupštinu sa tim valjanim vjerodajnicama, odnosno njihov predstavnik, gospodin Tot. Umjesto da se napravi prava skupština u Virovitici, vjerojatno zbog toga što gospodin Tot nije u tom trenutku očekivao dobar izborni ishod za sebe, ali to su naravno samo pretpostavke, on se odlučio zajedno sa još nekakvim suradnicima lažirati zapisnik i registrirati skupštinu koja se zapravo nije dogodila. Kasnije je to rezultiralo time da se on pojavio u Zagrebu na skupštini Hrvatskog šahovskog saveza. Tamo je glasao za izbor Ivice Brkića za predsjednika Hrvatskog šahovskog saveza, te od Ivice Brkića odmah zatim bio predložen kao član novog izvršnog odbora i izabran na tom dijelu skupštine od tih predstavnika kao član izvršnog odbora. Državno odvjetništvo u Virovitici je istražilo, nakon što se zapravo slučaj istražio,
odlučio podići tu optužnicu i dati prijedlog kaznenog naloga kojim se prihvaća zahtjev za počinjeno kazneno djelo te proglašava krivim i predlaže se, odnosno izriče kazna zatvora u trajanju od 6 mjeseci, odnosno uvjetno godinu dana. U nastavku stoji da ako sud smatra da podaci u optužnici priloženi uz kaznenu prijavu ne pružaju vjerodostojnu osnovu za donošenje presude, da će se u tom slučaju nakon provedene rasprave tražiti kazna zatvora u trajanju od 8 mjeseci, odnosno uvjetno 2 godine. Uz optužnicu i kazneni nalog je priloženo 19 različitih dokaza o počinjenju ovog djela, kojim je okrivljeni, dakle, iako znao da to nije istinito, vlastoručno potpisao i ovjerio pečatom Županijskog šahovskog saveza Virovitičko-podravske županije odluku o promjeni osoba ovlaštenih za zastupanje, odluku o imenovanju predsjednika i dopredsjednika saveza, odluku o promjeni člana upravnog nadzornog odbora itd. Vidjet ćemo kako će se to sad dalje odvijati, to je jedna vrlo tužna priča i gospodin Miroslav Tot se našao u priličnoj nevolji sa zakonom, s obzirom da se radi o osobi koja ranije nije kažnjavana, koja je branitelj iz Domovinskog rata, dočasnik Hrvatske vojske s više odlikovanja, priča je tim tužnija. Što je gospodina Tota navelo da se ide baviti takvom nekakvom stvari, zašto je to bilo važno pojaviti se i donijeti tu jednu ruku za izbor Ivice Brkića, što je gospodina Tota potaknulo na to, tko je eventualno njega potaknuo na to, to u ovom trenutku ne možemo sigurno znati, ali da je priča tužna i šokantna, to se možemo svi složiti. Ja se sve nadam da je to možda sve skupa jedna velika zabuna i da će gospodin Tot uspjeti dokazati da se radi o greški, da je neko tu nešto krivo zaključio, ali bojim se da je broj ovih dokaza i izjava preveliki i da će vjerojatno gospodin Tot morati prihvatiti ono najbolje što mu sud ponudi. Kako se u ovom trenutku osjećaju ostali koji su se od cijele te priče okoristili, to treba pitati njih, ali u svakom slučaju priča je vrlo, vrlo nezgodna. Dakle, odmah nakon održane sjednice, izborne sjednice Hrvatskog šahovskog saveza, koja se, podsjećamo, odvijala u 2 dvorane, zato što u prvu dvoranu nije bio moguć ulaz određenim predstavnicima, zato što je zaštitarska služba to zapriječila. Zaštitarska služba, naravno, koju je naručio Hrvatski šahovski savez, odnosno jedina ovlaštena osoba u tom trenutku u Hrvatskom šahovskom savezu, Lojzije Janković, na zahtjev navodno Ivice Brkića, barem tako tajnik Janković tvrdi u nedavnom odgovoru listu Nacional. Održana je ta skupština na kojoj je taj dio predstavnika izabrao za predsjednika Ivicu Brkića
u nekakvim prijepodnevnim i jutarnjim satima i odmah nakon, vjerojatno nakon ručka, u 15 sati i 20 minuta održana je već prva sjednica izvršnog odbora Hrvatskog šahovskog saveza, znači koji je netom prije imenovan, i na toj sjednici su bili prisutni, kao što vidimo iz zapisnika, Ivica Brkić, koji se već ovdje naziva predsjednikom Hrvatskog šahovskog saveza, Darko Moćnik, Damir Gorup, Leon Žulj, Miroslav Tot, Ivan Đančević i Ivoslav Ban. Dakle, Darko Moćnik iz Međimurske županije, Damir Gorup iz Krapinsko-zagorske, Miroslav Tot iz Virovitičko-podravske, Ivan Đančević, pretpostavljam, iz Slavonsko-brodske, Ivoslav Ban iz Primorsko-goranske županije, i tu su bili odsutni članovi izvršnog odbora, potpredsjednik Mladen Palac i Božo Mišković. Ostali nazočni glavni tajnik Alojzije Janković i Renata Špoljević. Znači, predsjednik Ivica Brkić otvorio sjednicu, pozdravio nazočne i nakon što je utvrdio da je sjednici nazočno 7 od 9 članova izvršnog odbora, predložio sljedeći dnevni red. Prije nego što prokomentiramo ovaj dnevni red, moramo reći da se u tom trenutku zapravo događa nešto što će kasnije rezultirati kaznenom prijavom. Znači, ovo je jedno od dijela koje prema prijavi koja je podnesena nedavno za lažno predstavljanje, u sukobu sa Zakonom o udrugama, koji predviđa da prije nego što se upiše u registar izmjena predsjednika, znači da nije moguće na ovaj način već preduhitriti odluku gradskog ureda i početi raditi kao da je predsjednik registriran i kao da je zapisnik sa ove sjednice prihvaćen i time i izbor izvršnog odbora. Tako da praktički možemo reći da prije registracije ovakve sjednice se nisu mogle niti dogoditi. Međutim, one su se ipak dogodile i na njima bilo ih je 4, ako se ne varam. Ovdje imamo 4 zapisnika i na njima su se donosile različite odluke koje su bile bitne za operativno funkcioniranje Hrvatskog šahovskog saveza. Vjerojatno su svi ovi sudionici vjerovali u to da rade nešto pozitivno za Hrvatski šahovski savez, međutim, da li su to radili u skladu sa zakonom, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, ovdje se iz ovog dnevnog reda već vidi da su odluke donošene u odnosu na temu organizacije šahovskih natjecanja, domaćinstava, vezano uz odbor za šahovske suce, kup natjecanje, pojedinačno prvenstvo Europe za žene u Grčkoj i razno. Evo, možemo pogledati što se zapravo tu odlučivalo. U vezi domaćinstava odlučilo se, znači, gdje će se odvijati prva juniorska, finale Kupa Republike Hrvatske, pojedinačno kadetsko, pojedinačno veteransko, prva A i prva B liga. Tako da je, evo, tu već dosta toga odlučeno. Ovdje nema obrazloženja zašto su baš odabrani ti domaćini, Hotel Lea u Novilji, Hotel Aurora, Hotel Medena i tako dalje, Hotel Punta. Je li bilo nekih drugih ponuda i tako dalje. Znači, mi kao članstvo u Hrvatskom šahovskom savezu, koji smo imali priliku vidjeti, ovaj zapisnik objavljen na webu Hrvatskog šahovskog saveza, nismo zapravo imali priliku vidjeti na temelju čega je donesena tu odluka, a isto tako je pomalo neobično da su ti članovi izvršnog odbora Hrvatskog šahovskog saveza izabrani tek koji sat prije toga, a već su u 15:20 znali kako će odlučiti po pitanju
5 nabava, kao da su, umjesto da su otišli na ručak, sjeli i zabili glavu u analizu tih nabava i donijeli svoju odluku za koje nabave, za koje domaćine će glasati. Nakon toga točka 2. Da, ovdje se također ne spominje jedna bitna stvar, a to je da, ja ne znam ko o tome odlučuje zapravo u Hrvatskom šahovskom savezu. Naime, ako uzmemo za primjer pojedinačno kadetsko prvenstvo Hrvatske, održat će se u hotelu Medena, ali ovdje ne piše zapravo ko će biti organizator uz Hrvatski šahovski savez, hoće li to biti, ne znam, neki klub iz Splitsko-dalmatinske županije ili će to biti županijski savez te županije, na koji način će to partnerstvo funkcionirati, ko će na kraju krajeva ugovoriti proviziju sa hotelom Medena ili sa hotelom Aurora, na koji način se to odvija. Inače, dosta je poznato i to je jedan od problema nemogućnosti unutarnjeg nadzora u Hrvatskom šahovskom savezu, a to je da mi zapravo ne znamo da li Hrvatski šahovski savez prihoduje bilo što od provizija od organizacije ovakvih državnih natjecanja u hotelima domaćinima u Hrvatskoj, ili tu proviziju hoteli isplaćuju nekome drugome. To je nešto što će, nadamo se, nekakav unutarnji nadzor u budućnosti uspjeti otkriti i uvesti nekakvu novu, pozitivnu, transparentnu praksu u vezi toga. Točka 2, vrlo jedna točka velikog prijepora, Odbor za šahovske suce. Ovdje kaže da sukladno odluci o pravovaljanosti, izvršnosti i legitimitetu, odluka Skupštine Hrvatskog šahovskog saveza i odluka izvršnog odbora Hrvatskog šahovskog saveza donesena na današnjoj izbornoj sjednici, sukladno zapisniku, poziva se Odbor za šahovske suce da nastavi sa započetim radom. Da, ovo je nešto što je nakon ove sjednice izvršnog odbora, takozvanog izvršnog odbora, trajalo je još neko kratko vrijeme, onda su se tu okolnosti promijenile, tako da na koji način funkcionira u ovom trenutku Odbor za šahovske suce, to niko živ ne zna u ovoj državi. Po svemu sudeći ne funkcionira, predsjednik Odbora za šahovske suce više nije predsjednik, to je bio gospodin Pjacun. Naravno, tu postoje prijepori sa Hrvatskom udrugom šahovskih sudaca, koja vodi jednu veliku polemiku sa sportskom inspekcijom oko ovoga, tako da jedan opći kaos. Suci su uplatili članarinu u Hrvatskom šahovskom savezu za članstvo u Odboru za suce, taj odbor ne funkcionira, tako da pitanje je šta će tu biti. Hoće li ikad ikome vratiti tu članarinu, tih 4-5 tisuća eura uplaćenih, ko je to potrošio i za što, to se nema pojma. Uglavnom, ono što znamo je da Hrvatski šahovski savez ima velike dugove prema brojnim sucima i da ta stvar nije profunkcionirala sa Odborom za šahovske suce. Da, ovdje je također jedna konstatacija da je tijelima i osobama za zastupanje Šahovskog saveza Vukovarsko-srijemske županije prestao mandat, te donose odluku kojim se povjerenik za KUP Božo Mišković zadužuje da dogovori i iskoordinira organizaciju i provođenje KUP natjecanja u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ovo je jedna zapravo igra sa Šahovskim savezom Vukovarsko-srijemske županije o kojoj smo pričali već, tamo još uvijek traje taj pokušaj da se konačno obavi regularan
izbor novih upravnih tijela i predsjednika, ali ne bismo sad dalje. Uglavnom, sljedeća je odluka jedna onako malo i bizarna odluka da se na pojedinačno prvenstvo Europe za žene u Grčkoj uputi Ena Cvitan, a u nastupu piše da je ona u međuvremenu otkazala nastup. Zašto je onda to odluka? Teško je razumjeti. I cijela ta priča trajala je do 16 sati i 10 minuta, znači bila je gotova u 50 minuta, unutar kojeg vremena, znači možemo praktički reći da se protrčalo kroz sve to skupa, unutar kojeg vremena je zapravo napravljena analiza 5 natječajnih postupaka, donijete sve odluke, znači to se vrlo, vrlo ekspresno radi, ljudi čitaju, vjerojatno su svi bili na tečaju brzog čitanja i donose odluke. Odmah nakon toga, 1.3. bila je druga, ovog puta elektroničkim putem. To bi se vjerojatno značilo nekakva telefonska vjerojatno ili videokonferencijska sjednica. Ovdje piše da su se odazvali svi članovi izvršnog odbora. Dakle, opet je gospodin Tot bio prisutan, koji je po svemu sudeći krivotvorinom došao do ovog mjesta. I ovdje imamo usvajanje zapisnika s prve sjednice, registracija klubova. Znači tu već imamo registraciju klubova za 2024. godinu, da vidimo što je bilo s registracijom klubova. Registracija klubova za 2024. Znači tu kaže izvršni odbor da ne prihvaća registraciju šahovskog kluba Srebro, ne prihvaća registraciju šahovskog kluba Uljanik, ne prihvaća registraciju šahovskog kluba Vladimir Gortan Poreć. Zanimljivo. Ovdje je nekako pojašnjenje zašto šahovski klub Vladimir Gortan, zašto mu nije prihvaćena registracija. Znači zbog neodržavanja skupštine kluba. Da, ovo vezano uz Vladimir Gortan Poreć je zanimljivo, o tome smo isto pričali. Ono što mi znamo je da postoji članak u statutu Hrvatskog šahovskog saveza koji regulira ovo pitanje. Probat ćemo sad pronaći kako on glasi, čisto da odgovorim na ovo pitanje. Dakle, ovdje u statutu Hrvatskog šahovskog saveza vidimo u članku 23, točka 2 i 3, kaže prije donošenja odluke o isključenju iz članstva, izvršni odbor saveza mora upozoriti članicu na nedostatke u radu, predložiti da se oni otklone, te da članica saveza u roku koji ne može biti duži od 90 dana otkloni razloge zbog kojih bi mogla biti isključena iz članstva saveza. Dakle, protiv odluke o isključenju iz članstva članica ima pravo žalbe Skupštini saveza u roku 30 dana od dana primitka pisane odluke, žalba se rješava na prvoj sljedećoj sjednici Skupštine. Dakle, nemoguće uopće ovakav postupak kakav je ovdje bio proveden. Ono što je trebalo učiniti, trebalo je znači, prema statutu dati šahovskom klubu Vladimir Gotar mogućnost da u 90 dana riješi, otkloni nekakav problem i isto tako sam čin isključenja mora znači, ići na način da se omogući i rok od 30 dana za podnošenje žalbe. Ovdje ne vidimo da je izvršni odbor proveo takav postupak. Znači, ono što je vidljivo iz cijele te priče je da jednako kao što je u slučaju znači, Miroslava Tota bilo važno iz Virovitice dobiti
taj jedan dodatni glas na izbornoj skupštini. Sad vidimo nakon toga kako izvršni odbor odmah radi na tome da pokuša iz onih županija iz kojih ne dobija glasove ta opcija na vlasti, da pokuša odmah onemogućiti registraciju klubovima kako bi te županije imale manje predstavnika na sljedećim od tog trenutka dalje u skupštini. Ja. Također je zanimljivo vidjeti kako se ovdje primjenjuje jedan princip dvostrukih mjerila, jer Hrvatski šahovski savez se na neki način pojavljuje kao neka vrsta regulatora, on tu provjerava status udruge. Udruga je nedvojbeno aktivna, znači to što ona u određenom trenutku može u registru imati određeno kašnjenje sa objavom novih predsjednika, novih ovlaštenih osoba i zapisnika skupštine, ne znači da je to prouzročeno time što udruga sama to nije na vrijeme provela. Može se raditi naprosto o kašnjenju administrativnog aparata koji, znači nekakve županijske uprave koja tu registraciju nije objavila dovoljno brzo. Tako da taj podatak mora biti dvostruko provjeren i sasvim sigurno ga ne može provjeravati nekakva mandatna komisija u sastavu Janković, Đančević, Špoljarić, nego se tu radi o jednom mehanizmu koji se mora na potpuno drugačiji način primijeniti. Naravno, ovo je jedna igra, jer ovdje vidimo znači, kako se nastoji eliminirati Uljanik i Vladimir Gortan, kako bi se jednostavno potvrdilo da na izbornoj skupštini koja je glasala za kandidata Mihočku zapravo nije moglo biti dva predstavnika iz Istre, nego samo jedan, i zapravo se tu radi samo o tome. Znači imamo jedan klub, pisali smo o tome, koji godinama radi, koji aktivno radi, koji ima više ekipa i kojeg naprosto u jednom trenutku Hrvatski šahovski savez samo želi odrezati bez ikakvih skrupula. Da, tu je nakon toga tema prva A i prva B liga, koji će klubovi igrati. Ovo samo na neki način stavlja sjenu na ova natjecanja, jer o njima je dakle odlučivao izvršni odbor koji nije u tom trenutku bio registriran, tako da s jedne strane diskutira se o tome jesu li klubovi registrirani, a sam izvršni odbor i sam predsjednik Ivica Brkić nisu registrirani. Tu je na koncu i odluka o imenovanju, znači za glavnog povjerenika ovaj izvršni odbor imenuje Mirjanu Medić, hrvatsku velemajstoricu, ona kasnije to imenovanje odbija, svjesna okolnosti. Nakon toga evo i odluka za dodjelu 800 eura na zamolbu šahovskog kluba Draga Rijeka za organizaciju turnira Cvijet Mediterana koji se održao u Rijeci. I to je bilo to što je izvršni odbor na toj sjednici odlučivao. Da vidimo što je bilo na trećoj sjednici. Na trećoj sjednici izvršnog odbora također su svi nazočni elektroničkim putem, usvaja se zapisnik sa druge sjednice i kreće priča o juniorskoj ligi u Novalji. Znači, otkazivanje Liburnije i odobravanje kašnjenja Kasperu, zatim
prihvaćanje prijedloga odbora za suce, za predmetno natjecanje. Onda objašnjenje vezano uz gospođu Mirjanu Medić koja se ispričala da zbog novonastalih okolnosti nije u mogućnosti obnašati dužnost glavnog povjerenika, pa se za glavnog povjerenika imenuje Eduard Pjacun, kasnije je gospodin Eduard Pjacun odustao od te uloge vrlo brzo. I o tome smo već pričali u grupi. Tu imamo još jednu odluku, nešto što predstoji ovaj mjesec, znači da će se u Vodicama u hotelu Imperial održati brzopotezno i ubrzano prvenstvo za mlade, te finale kadetskih liga također u istom hotelu. Opet potpis predsjednik HŠS-a Ivica Brkić, naravno u tom trenutku neregistrirani predsjednik. Nakon toga 2.5. do 3.5. opet na poziv predsjednika Ivice Brkića. Ivica Brkić, osim što je organizirao ove sjednice i potpisivao se ovdje i spominjao kao predsjednik Hrvatskog šahovskog saveza, također je na različitim događanjima širom Hrvatske, turnirima i slično se pojavljivao i predstavljao kao predsjednik. Postoje i članci na portalima gdje se on spominje kao predsjednik. Postoji primjerice zapis o tome sa turnira Cvijet Mediterana u Rijeci, znači ženski turnir koji je organizirao, koliko ja znam, klub Draga, odnosno predsjednik Šahovskog saveza Primorsko-goranske županije Ivan Mandekić, i na stranici tog turnira je bio predstavljen Ivica Brkić kao predsjednik. Znači sve to unatoč svim silnim upozorenjima da se on ne može tako predstavljati, da on nije registrirani predsjednik, da on nije 25. veljače dobio većinu glasova predstavnika, naprosto je to sve ignorirano. Na ovoj trećoj sjednici odlučuje se znači o usvajanju zapisnika, na četvrtoj sa treće sjednice, o finalu kupa u Malom Lošinju, pojedinačnom kadetskom prvenstvu Hrvatske, veteranskom prvenstvu Hrvatske i juniorskom, ima znači raznih odluka. Ovdje su uglavnom odluke o sucima, da sad ne ulazimo u to. Da, tu je spomenuto da je došla samo jedna ponuda na Hrvatski šahovski savez za organizaciju juniorskog prvenstva i odabrani su suci, potpis Ivica Brkić. Dakle, to je tako išlo. Ono što smo htjeli tu utvrditi da je zaista, znači, gospodin o kojem smo pričali na početku ovog videa, Miroslav Tot, znači cijelo vrijeme je sudjelovao u radu ovog izvršnog odbora i koji je donosio ove odluke. Što sad možemo reći o tome? Znači, taj izvršni odbor je neregistriran, gospodin Tot je u njega ušao krivotvorinom najvjerojatnije i sad što to sve skupa znači za hrvatski šah? Jedna velika mrlja, ali vidjet ćemo kako će se to dalje raspetljati, što će biti rezultat ovih kaznenih prijava i što nam donosi uskoro, znači, novi pokušaj održavanja izborne sjednice Hrvatskog šahovskog saveza. Znamo da je nakon ovog 5. mjeseca sve što se dalje odvijalo prestao, znači, odlučivati ovaj izvršni odbor. On se naprosto prestao okupljati i uklonjeni su ovi zapisnici sa web stranice Hrvatskog šahovskog saveza i praktički
su sve ove odluke izvan snage, ali ono što se nakon toga događalo je da je zapravo glavni tajnik pokušao to sve skupa raditi sam, zamijeniti izvršni odbor, zamijeniti ulogu predsjednika, zamijeniti ulogu glavnog povjerenika, zamijeniti ulogu sudačke organizacije, naprosto sve te uloge objediniti u sebe samog i donositi sve te odluke i preuzimati odgovornost za dugove koji nakon svakog od tih natjecanja nastaju. Jel? Eto, to je ukratko. U nastavku ćemo još malo popričati o jednoj najnovijoj objavi koja se pojavila na web stranici Hrvatskog šahovskog saveza. Dakle, kao što možemo vidjeti ovdje na web stranici Hrvatskog šahovskog saveza objavljena su rješenja o poništenju akata i odluka Hrvatskog šahovskog saveza. Nažalost, ovdje nije objavljeno na temelju čega se ova rješenja zapravo objavljuju. Ovdje piše da je to na temelju rješenja sportske inspekcije, ali nisu objavljeni dokumenti sportske inspekcije. Ono što znamo je da su ti dokumenti zatraženi od sportske inspekcije, znači da saznamo ko je prijavio i zatražio da se stave izvan snage pravilnici i odluke, zatim ko je zatražio da se određeni klubovi ne prime u članstvo Hrvatskog šahovskog saveza, odnosno da se njihova odluka o primanju u članstvo poništi. Želimo saznati da li je ta odluka o poništenju primanja u članstvo zapravo izvršna od sportske inspekcije ili je sportska inspekcija zatražila od Hrvatskog šahovskog saveza da ju provede. Dakle, to se iz ove objave ništa ne može točno i precizno utvrditi. Ali ono što želimo ovdje prodiskutirati, znači preskočit ćemo ovaj dio vezan uz stavljanje izvan snage raznih pravilnika i odluka, jer to već odavno znamo da je to neminovno i da će se ti pravilnici i odluke morati ponoviti čim se održi pravovaljana izborna skupština i uspostave tijela, ali ono što je tu vrlo, vrlo kritično, to je znači nešto što se dogodilo, ono što znamo na zahtjev upućen sportskoj inspekciji od strane Ivana Đančevića, znači osobe koju smo sad malo prije spominjali kao člana izvršnog odbora i člana one, sjećate se, takozvane mandatne komisije, znači koji se aktivno bavi time ko smije, kada smije biti u mandatu, izvan mandata, kome treba ukinuti registraciju, koga treba maknuti s liste predstavnika delegata u izbornoj skupštini. Znači ta osoba je uputila u želji vjerojatno da opet pomogne svome kandidatu u tom trenutku Ivici Brkiću, znači zahtjev na sportsku inspekciju, da se sukladno ovoj odluci ministarstva po kojoj znači se sve te žive i nežive odluke ukinu i odluke o prijemu u članstvu šahovskih klubova koje su se dogodile znači od kraja 2021. na ovamo. Pa ovdje vidimo znači da već od siječnja znači 2022. kad je registriran šahovski klub Ludbreg, oni traže ukidanje odluke o prijemu u članstvo, zatim šahovskog kluba Visoko. Mislim, to je tužno vidjeti, evo konkretno znam za šahovski klub Visoko da je vrlo aktivan klub. Zatim šahovski klub gluhih osoba Marijan, šahovski klub Popovača, Sunja, Damin Gambit Osijek, katastrofa. Mislim, Damin Gambit Osijek je klub sa bezbroj nastupa u zadnje 2 godine sa velikom šahovskom školom, brojnim članstvom, puno djece, 3 aktivna trenera. Dakle, to je zaista jedna katastrofalna situacija.
Ono što je po svemu sudeći bila namjera onoga koji je ovo zahtijevao je, prvo, ta osoba mora malo popričati sama sa sobom, jer dovesti sve ove klubove u situaciju da im se oduzimaju rejtinzi, naslovi i tako dalje, samo zato da bi kao rezultat ove priče imali jednog manje predstavnika iz Varaždinske županije, vidite tu su 2 kluba iz Varaždinske županije, i jednog manje predstavnika iz Sisačko-moslavačke, tu su 2 kluba iz Sisačko-moslavačke, 2 glasa manje za Brkićeve protivnike. Jel? To je cilj ove prijave i to je razlog zašto je zahtijevano da se ovi klubovi maknu iz članstva, da im se poništi registracija. Što će se sad po tom pitanju napraviti? Ja mislim da je jedino logično što bi se trebalo napraviti da se uputi žalba sportskoj inspekciji na ovu odluku i da Hrvatski šahovski savez ne prihvati ovu odluku, jer ako ju prihvati, tada ovi klubovi imaju pravo zahtijevati da se zapravo sva natjecanja proglase nevažećima, da se sve u čemu su sudjelovali proglasi nevažećim i da onda naprosto tu žrtvu koju Đančević očekuje da podnesu ovi klubovi, podnesu svi. Znači, jedino logično i ljudsko rješenje i normalno rješenje je da se ne kažnjava klub, odnosno klubovi, djeca, treneri, roditelji, šahisti, koji su napravili sve u skladu sa svim mogućim pravilima, koji su vrijedno radili, ulagali sredstva, plaćali kotizacije, plaćali pansione u hotelima i tako dalje, da bi ih sad nekakav dokoni član lažnog izvršnog odbora pokušao eliminirati i trajno oštetiti, jel? Znači, zamislite sad situaciju da to neko dijete iz jednog od ovih klubova koje je igralo, osvajalo rating, osvajalo turnire, sad odjednom bude suočeno s time da mu to sve ova država oduzima. Stvarno katastrofa. Eto, to je jedna tužna stvar. Na nju je prije 2 mjeseca inače upozorio gospodin Milan Brigljević. Pisali smo o tome zato što je tada glavna sportska inspektorica na jednom sastanku upozorila gospodina Brigljevića, Rožića i Antunca da je zaprimljen takav zahtjev od Ivana Đančevića i da će sportska inspekcija po tom zahtjevu morati nešto učiniti. Očekivali smo da će sportska inspekcija shvatiti kontekst svega ovoga, znači da ne može klub biti kažnjen zbog nečega što je činio netko drugi. Mislim, ako je neko ovdje treba biti kažnjen, onda je to pod broj 1 Ministarstvo uprave, koja je 2,5 godine držalo žalbu Mire Tesle u ladici i tek onda ju objavilo, znači i prihvatilo, čime je zapravo stvorena ova situacija da su ove sve odluke o prijemu u članstvo sad protumačene kao nepravovažeće. Ja bih ovdje pitao gospodina Malenicu, jel on može nešto reći o toj djeci, na primjer iz šahovskog kluba Daming Gambit. Ovo je jako tužno i žao mi je što su ove emisije takvi crnjaci, ali jednostavno dok god se iz ovog šahovskog sporta ne maknu ljudi koji su zlonamjerni, dok god se ne vrate ljudi koji razumiju što znači
što znači temelji statuta Hrvatskog šahovskog saveza, što znači načelo pomoći, pomaganja, solidarnosti, nediskriminacije, jednostavno šah u Hrvatskoj neće dobro funkcionirati. Imamo sve moguće pokazatelje da smo u dijelu vrhunskih rezultata totalno propali, isto tako da smo u dijelu razvoja, masovnosti, entuzijazma šahovskog isto na jako tužnim granama, tako da ne govorimo o raznoraznim financijskim dugovanjima. Jednostavno situacija je takva da se samo možemo nadati da ljudi koji su sve ovo skuhali više neće imati priliku se približiti ovim poslovima. Hvala puno na pažnji i na praćenju i vidimo se i gledamo se i čitamo se i dalje.